A na početku samo pozdravljam Jagodu Šamanić, agenticu Dogova nekretnina i to, koliko čujem, prošlogodišnju slavodobitnicu kao najagentica. Čestitke prije svega. Hvala lijepo, dobar dan. I dobro te našli. Kada smo kod toga najagentica, onda se nadam da ćeš upravo sa tom titulom danas predstaviti dvije vrlo dobre kvalitetne nekretnine. Za početak Opatijska rivijera, a znamo da Opatija i luksuz jednostavno idu jedno uz drugo. Tako da smo luksuz nekretninu upravo našli ovdje u Opatiji. Točno. Evo ga, dovela sam vas u Ičiće, nalazimo se na nekretnini koja je u blizini centra, doslovce 5 minuta do mora, sa prekrasnim pogledom na marinu Ičići. Sastoji se od dvije cjeline, u gornjem dijelu nam je dvoetažni stan sa izvrsnim rasporedom i pripadajućim balkonima južne orijentacije sa prekrasnim pogledom na marinu Ičići i donja cjelina nekretnina je kvadrature 65 kvadrata koja danas sutra potencijalnom kupcu, novom vlasniku dobro dođe kao dodatna investicija. Na ovoj nekretnini je certifikat C. C. I sada ćemo mi iz etaže A, B i C ići ovu prvu, dakle C. To je ona koja je danas sutra potencijalno za rentu. Točno, idemo. Dakle, donja etaža, potencijalni najam, 60 kvadrata smo rekli. Točno, ova nekretnina gdje se sad nalazimo u centralnom dijelu te iste nekretnine je kvadrature 65 kvadrata. Je lijepa kvadratura, kao što i vidimo nalazimo se u dnevnom boravku koji je južne. Točno. Otvoren prostor. Iza ovih vrati manja kuhinja, sanitarije u produžetku i dvije sjeverne spavače sobe. Stvarno izlaz na terasu ispred. Točno. Vrlo onako dobro potencijala za baviti se turizmom, kao jedan lijep apartman koji po ljeti može vratiti dobar dio investicije. Istina. Sad idemo do onog ljepšeg dijela jer je dvoetažni stan. Idemo pogledati. Može. Evo ga, Mario, nalazimo se na gornjoj etaži. To nam je onaj dvoetažan stan o kojem sam ti malo prije razgovarali. To je kvadrature 135 kvadrata, ali ćemo se spustiti sad u donji dio etaže tog dvoetažnog stana gdje nam se nalaze 4 sobe. Ali kako je televizijsko vrijeme, pogledat ćemo samo dvije. Dakle, dvije spavače sobe, kupatilo i blagovona. Hajmo za početak onu glavnu master room. Može. Dakle, velika glavna spavača soba, dimenzije fino velike, ugradbenih ormara koliko hoćeš. Točno. Kako je to ženama jako bitno? Ajme, da jako. Jako bitno. Eto, i kao što vidimo u ovom prostoru, znači master bedroom, stvarno jedna velika lijepa spavača soba sa balkonom koji se prostire. To se zove i jutarnja kava, otvoriš, puca pogled na Kvarner, na Cres, i piješ kavu u miru Božjem. Rekli smo na ovom katu 4 sobe, mi ćemo samo baciti pogled na dvije, pa imamo na ono što je odmah tu do nas. Ovo je vrlo lijepa velika soba. Kada smo kod te sobice, a ovdje... to je jako bitno. To je garderoba. Ja sam imao samo ovakvu sobu, a ne garderobu, svaka čast. Evo nas u još jedne sobe. Znači, to nam je ta manja soba, isto je južne orijentacije, kao i master bedroom roditeljska soba, s time da isto imamo izlaz na balkon. Znači, svaki balkon ima svoju zasebnu prostoriju. Neka djeca imaju svu sreću svijeta. Točno. Na ovom katu su nam još 2 sobe, ali zbog vremena nećemo baciti pogled. U svaku još i kupatilo, idemo i to pogledati. Točno. Evo ga, Mario, kao što sam i rekla, nalazimo se u kuhinskom dijelu. Dakle, to je ona gornja etaža dvoetažnog stana. Točno. Kuhinski dio onako sa šankom, to volim. Vidim, domaćini nam pripremaju kavu, pa ako jesi za kavu da se ulovim Može. Sad imamo samo vodu, kavu ću mi dati. Biće ubrzo. Puno radnog prostora, dakle puno radnih plohi, prekrasna
varijanta jer je dosta svjetlosti, 2 prozora u ovom kuhinjskom blagodanskom dijelu. Na ovom katu se osim ove kuhinje blagodaonice nalazi još... Nalazi i dnevni boravak koji smo stavili za kraj s obzirom da on ima izvrstan pogled sa balkona i taj dio južni koji je otvoren sa pogledom na Marinom Ičići. Eto, božanstveno. Onda još baciti pogled na taj dnevni, a onda pred tim pogledom od $1.000.000 dogovarati o cijeni koji se nadam da nije $1.000.000, ali to ćeš mi reći nešto kasnije. Može, slažem se. Evo nas, nalazimo se u dnevnom boravku kao što sam i rekla. Nešto viših stropova, tako da nam daje i dojam još veće veličine prostorije. Kad smo kod te veličine, stvarno je lijepih dimenzija, još kad onako vizualno je sve to spojeno sa kuhinjom i blagodanicom, stvarno imamo onaj osjećaj prostranosti, a taj osjećaj tim veće što sa ove zapravo južne strane, ako se ne varam, i samo ono staklena stijena. Točno, tako da jedan ugođaj zimski i ljetni je izvrstan. Znači, u zimskom dijelu isto možemo ostvariti... Uživati u prirodi u svim tim bojama koje nam onako more i nebo presijavaju dnevni boravak. Kada smo kod tog famoznog pogleda, možda upravo da uz njega lakše nekako pregovaramo i o cijeni. Ostaje nam to za kraj. Slažem se. Jagoda moja, što jest. Moram dati ruku u startu jer si izabrala nekretninu stvarno s pogledom tek takvim. Nažalost, danas je južina pa ne možemo uživati 100% onome što isti pruža, ali ovakav pogled na Marinu, na Cres, na Kvarnerije, rijetko se viđa. Jako lijepo i umirujuće, fascinantno. Kad smo kod tog fascinantnog, nadam se da će cijena isto tako me fascinira, što znači da ću reći, evo, odmah kupujem. No, prije no što kažeš i cijenu, prisjetimo se svega onoga što ova nekretnina nudi. Može. Ja bih ponovila još jedanput da se nalazimo u nekretnini koja ima stambene površine 200 kvadrata. Znači, od 2 cjeline, dvoetažni stan, cirka 135 kvadrata i u prizemlju 65 kvadrata, što smo spominjali vezano odlično za investiciju. Pripadajuće okućnice 197 kvadrata. Ova luksuzna nekretnina na tržištu je po cijeni od? Ova luksuzna nekretnina na tržištu, znači nalazimo se u Ičićima. Opatija, Rivijera, uvijek važno jer kažu lokacija. Znači njezina cijena je 360.000 eura i 500. Da imam onaj čekić, tom bilo bi prodano. Nemam niti čekića, niti tih novaca, pa se vidimo sa nešto prihvatljivijom cijenom u onoj prilici tjedna. Nešto kasnije, tebi hvala lijepa i vidimo se uz... Sa zadovoljstvom. Hvala.